Hvala Isuse se Marija, poštovani gledatelji, dobar vam dan u još jednoj radosnoj vijesti Slavonsko-brodske televizije. I ove nedjelje u gostima smo ovog puta u župi Svetog Marka Evanđeliste u Trnjanima pokraj Slavonskog Broda, a naš sugovornik, župnik veličasni Nikola Kaurin, župnik ove župe, s kojim ćemo razgovarati malo prije svega o blagdanu, evo, prikazanja gospodinova u hramu koji smo proslavili u četvrtak 2. veljače. Blagdan kojeg još nazivamo i Marinje, Svitlo Marinje, Marin dan, Svješnica, Kandelora u Dalmaciji. Velečasni, evo, što zapravo znači prikazanje gospodinova u hramu? Kakav je to blagdan? Je li to marijanski blagdan ili Isusov blagdan? Ili blagdan svih nas? Pa najprije hvala Isus Marija, vama i vašim gledateljima. Slavimo danas prikazanje gospodinova u hramu. Taj blagdan je od prvih kršćanskih vremena, već od 4. stoljeća se slavio i uvijek je bio naglasak zapravo na čišćenju blažene djevice Marije, jer židovski zakon je nalagao da žena kada rodi muško dijete, 7 dana se ima smatrati nečistom, zato 8. dana se dijete obreže, a 40. dana se dakle prikazuje u hramu, odnosno Isus je prikazan, a sva židovska djeca, prvorođenci, su bili otkupljivani. Zbog čega? Zbog toga što židovi su imali duboku svijest da ih je Bog oslobodio egipatskog ropstva i svako prvorođenče pripadalo je Bogu. Ne samo čovjek, nego i svaka životinja koja se rodi od svoje majke, bilo to tele, bilo kozle, janje, sve to pripadalo Bogu. Zašto? Zato što je Bog u onoj noći kada su izraelski narod, Mojsije i Aron, izveli iz Egipta, Bog pobio sve prvorođence. I sve što je prvorođeno pripada Bogu. I kozle, janje, tele se nije moglo otkupiti, međutim, prvorođenca se otkupljivalo za 5 hramskih šekela. I zbog toga Marija i Josip su bili, mogli bismo reći, oni koji su stvarno živjeli i vršili zakon Boži, i zbog toga oni Isusa nose u hram da ga otkupe za ti 5 hramskih šekela. Iako nam to nije zapisano, nije isključeno da su Marija i Josip u istinu i dali u hram te šekele. Međutim, osim toga, Marija, 40. dan od svoga porođaja, trebala je izvršiti jedan obred čišćenja gdje je trebala prinijeti žrtvu. E to je, nam je zapisano da je prinijela goluba, golubicu, grlicu, što znači da su bili siromašni. To je bila žrtva siromašnih. I dakle, trebalo ispuniti ta dva propisa koja su postala u židovskom svijetu. Dakle, prinijeti žrtvu za očišćenje i prikazati, odnosno otkupiti prvorođenca. Isus u ovom slučaju je sin Boži, on je pripada Bogu i on jest Bog, zbog toga nije bilo potrebno njega otkupiti, pa onda to nazivamo da je to zapravo bilo njegovo prikazanje. Kako sam već spomenuo, kroz dugi niz stoljeća je bilo usmjerenje na one koji su Isusa donijeli, konkretno na Mariju, a zapravo evo tek od drugog Vatikanskog koncila, tamo od Novog Misala iz 1970. zapravo evo središte stavljeno na Krista, zato što je on prikazan u hramu, a ne Bogorodica evo koja je izvršila samo ta obred čišćenja. Pa bez obzira na to, nekako se ovaj dan uzima kao Marijin dan, imen dan slave sve Marije, Marinje je, tako bar kažu narodu, po starom onome. Ostalo je to, ne možete vi dugu tradiciju od preko 15 stoljeća iz ljudi to izbaciti. Postoje razni, evo, nekako naši tradicijski izričaj i običaj koji postoji, ako je crkva nekako možda ih dokinula ili nešto, primjerice post na Badnjak, to je nešto što je u našoj tradiciji, nije propis više, ali mi to obdržavamo kao što smo kroz cijelu povijest, imate ta primjerice Marija, da je prije svječnica bila završetak božićnog vremena. Božićno vrijeme sada završava na krštenje gospodinova. Ali ljudima, osobito u ovim našim krajima, božićno vrijeme završava na sveta tri kralja. Jel počinje, jel, pravoslavni Badnjak, pravoslavni Božić, i onda, evo, da slučajno ne bi se obilježilo i dalje slavlje Božića, naši to skraćuju. Tako da mi imamo u tom našoj svijesti i narodu i običajima nekakve, evo, malo disbalanse s onim što crkva propisuje i objašnjava. A ono što je ostalo o blagdanu prikazanja gospodinova je svijeća, blagoslov svijeća. Što znači svijeća u ovom slučaju? Koja je simbolika svijeće i zašto se upravo blagoslivljaju svijeće? Kad su Marija i Josip Isusa donijeli u hram, tamo je bio jedan, evo,
Šimun, mi ga nazivamo starac, iako nemamo temelje reći da je to bio starac. To je bio jedan čovjek, imao nam Šimun, koji je rekao da je sad spreman i umrijeti jer je dočekao da vidi, da vidi Mesiju. On je prepoznao da je u Kristu njegovo božanstvo i rekao svjetlost na prosvjetljenje naroda. Pa onda imate Ivanovo evanđelje gdje govori došla je svjetlost na svijet. Pa imate u Lukinom evanđelju obasja nas mlado sunce si sine. I uvijek u svakom svjetlu mi prepoznajemo Krista. I zbog toga je na današnji dan evo Krist koji je prosvjetlio sve narode, blagoslivljamo svijeće i to je još tamo davno, od 4. 5. stoljeća bio običaj da se svijeće blagoslivljaju i da čovjek bude obasjan tim svjetlom u konačnici. Ona najizvrsnija nekako možda svijeća među svim svijećama jest uskrsna svijeća gdje jednostavno to vazmeno tajstvo se događa oko Krista koji je svjetlo i tako dalje. Ljudi su blagoslivljali te svijeće, nosili svojim obiteljima gdje su ih koristili za krštenje vlastite djece. Prije čovjek rađao se i umirao u svojoj vlastitoj obitelji, danas sve to izbačeno iz kuće, iz obitelji, niti se više rađamo jedni među drugima, niti umiremo, sve to nekako maknuto. Prije su ljudi umirućima stavljali upravo te svijeće koje su blagoslovili na svječnicu i na taj način molili pored njih dok se čovjek ne preseli u vječnost. Danas je to ako može što prije neka se izveze iz kuće bolesnik da ne bi slučajno umro kod kuće, a ne da se obitelj oko njega okupi i moli kako je zapravo u naravi čovjeka i kako bi bilo normalno. Svijeća je povezana i sa evanđeljem ove nedjelje o kojoj razgovaramo u ovom intervju. U evanđelju Matej spominje vi ste sol zemlje, vi ste svjetlo svijeta. Upravo to svjetlo svijeta je kroz svijeću i prikazano u ovoj simbolici. Da, Krist je svjetlo svijeta, a mi smo pozvani to svjetlo odražavati. Zanimljivo, gledao sam Nedjeljom u dva i tamo je jedna gospođa tako komentirala i za kraj je uzela jedan citat koji se može uklopiti u današnju našu temu i razgovor Svetoga Franje, gdje kaže da sve tame ovoga svijeta ne mogu ugasiti svjetlo jedne svijeće. Evo, mi smo pozvani u istinu biti svjetlo te svijeće u ovom svijetu i kad bi mogli to vizualno onako malo sebi možda dočarati, kad bi svaki kršćanin gorio kao svijeća u ovom svijetu, ovaj bi svijet bio obasjan. Međutim, puno puta i mi možda zakažemo tu da kao kršćani ne svjetlimo ni sebi, a kamoli drugima, i da drugima ne da rasvjetljujemo put, nego još evo, otežavamo i činimo težim i nemogućim. Oko Marinja je još jedan obred blagoslova također znakovita, to je blagoslov grla o blagdanu Svetoga Blaža kojega smo evo, slavili u petak, 3. veljače. Zašto se blagoslivlja grlo? Koja je tu simbolika? Blagoslov grla na Svetoga Blaža ili Svetoga Vlahu, kako u Dubrovniku nazivaju ga, zbog grčkog izričaja, jel? Pa je ostalo Vlaho. Mi ga nazivamo Sveti Blaž. Čovjek koji je podnio mučeništvo, strašne su to bile oblici mučenja koje je čovjek doživio. Međutim, ima jedan spomen kako je jedan dječak se davio od kosti od ribe i Sveti Blaž ga je evo, spasio da se ne udavi. I od tada nekako to je uvalja odmah nakon njegove smrti ostalo u tradiciji da se na blagdan Svetoga Blaža blagoslivljaju grlo moleći po zagovoru Svetoga Blaža da Bog oslobodi nas bolesti grla i svakoga drugoga zla. Dakle, evo, na taj način se čovjek blagosliva. Običaj također da se drže i dvije svijeće. Više nisu zapaljene da ne bi došlo do nekakvih požara ili neželjenih gorenja. Međutim, evo, i dan danas imamo svijeće koje stavljamo vjernicima na vrat i molimo da po zagovoru Svetoga Blaža evo, budu zdravi i da budu blagoslovljeni. Na Marinje svakako i blagdan slavimo i dan posvećenog života. Što konkretno znači posvećeni život? Koja je poruka ovogodišnjega? Da. Papa Ivan Pavao II. 1997. godine, čini mi se, je današnji dan proglasio i danom posvećenog života. Pretpostavlja se, nije sigurna brojka, ali da danas negdje postoji 900.000 osoba koje su svoj život posvetile Bogu, gdje su na tu Božju ljubav uzvratili svojim životom i zasigurno da redovništvo danas je
u svoje vrsnoj krizi, mogli bismo slobodno reći, po najprije po broju zvanja, pao je broj zvanja, što je i normalno i logično ako pogledamo da je pao i broj rađanja djece. Prije su roditelji imali po 5, 6 do 10 djece, danas 1, 2, 3 i tu stajemo. Tako da su nekako možda u nekakvoj toj krizi zvanja, ali ono što danas redovništvo naglašava jeste zajedništvo, međusobno uvažavanje, taj suživot, jer vi morate imati na umu da je to skup ljudi iz različitih obitelji, različitih krajeva države ili svijeta, okupljeni u jednom samostanu, u jednoj kući gdje trebaju funkcionirati i živjeti. A kad razmislimo unutar obitelji, rođeni smo braće i sestre, pa ne funkcioniramo, svađamo se, prepiremo se, ne slažemo se, razilazimo se u mišljenjima, a kako ne tek onda u ovoj jednoj drugoj dimenziji redovništva. Tako da redovništvo danas evo upravo naglašava baš to zajedništvo, suživot i to nekako zajednički rast u vjeri na tom putu posvećivanja. Posvećeni su naravno i svećenici, svećenstvo isto također posvećeni život. Da, ali nekako se uvijek kada govorimo o posvećenom životu, pažnju više usmjeravamo na same redovnike i redovnice. Malo sam govorio o tim brojkama, mislim da negdje sam pročitao broj, da negdje oko 200,000 na svijetu postoji redovnika, od toga 120,000 su redovnika i svećenici, a negdje oko 600,000 redovnica, pa onda su tu još klauzurni, pa klauzurni monasi i tako dalje. Ovaj, to je jedan velik broj onih koji su svoj život opredijelili za Boga i gdje jednostavno žele sve ono što jesu i što imaju vratiti Bogu, odnosno zvratiti na tu Božju ljubav. Sada smo svakodnevno pozvali na molitvu za nova buduća, nova duhovna zvanja, nove pozive i redovničke i svećeničke. Točno. Mi ne možemo tu ništa osim moliti. Zato što u konačnici Bog je onaj koji bira i odabire. Ne možemo mi nekoga niti oduševiti, niti nagovoriti, niti prisiliti, niti namoliti da netko svoj život posveti Bogu. To je ona odluka koja je u srcu svakog pojedinca. Tako da mi jedino možemo moliti da Bog pozove nekoga u svoju službu i vjerujem da Bog kudi kamo više brine o tome nego mi, da je njemu daleko više stalo nego nama, tako da jednostavno naše je da molimo, a Bog je onaj koji poziva, koji odabire i u konačnici evo neka bude Božja volja. Bog stalno poziva, na nama je samo da se odazovemo. Točno tako. Ne samo svećenici, redovnici, nego i vjernici. Puno puta kršćani misle da su samo svećenici, redovnici, redovnice pozvani živjeti kršćanstvo. Svaki čovjek koji je kršten pozvan je na svetost i pozvan je da bude evo posvećen Bogu. Znači to ako si kršten, već si pozvan, već si posvećen, trebao bi to posvećenje živjeti, a ne gledati kako drugi ne žive, a niti ga sam ne živiš. Vjerujem da ima i nekih novosti u Župi Trnjani, u pripremi za ovu godinu puno toga, napreduje Župa, Župljana ima mladih, pa evo što župnik radi novoga? Pa evo, dovršavamo u konačnici taj pastorali centar uz pomoć evo, mnogih dobrotvora i naših župljana. Moram priznati da su mnogi, pa čak evo i iz Broda različiti poduzetnici pomogli ovaj projekt, prepoznali važnost i evo, ruralnog razvoja, ne samo grada, gdje evo, želimo omogućiti našim mladima i djeci, evo, između ostalog i učenje i nekakvih novih stvari, mjesto gdje se mogu evo, okupljati, biti, boraviti, zajedno izmjenjivati svoje nekakve želje i ideje i rasti i eto tako. Ne samo mladi, nego i stariji. Želimo evo, nekako živjeti ono kršćanstvo u svakodnevici, želimo rasti, spoznavati, dublje upoznavati vlastitu vjeru, jer čovjek cijeli život može živjeti u vjeri, a da zapravo nikada u nju nije uronio, pa čak ne zna ni one možda osnovne stvari. Tako da vjera je uvijek neiscrpna riznica gdje čovjek može spoznavati, rasti, učiti i znati. Hvala vam što zajedno s nama širite radosnu vijest. Hvala vama. Poštovani gledatelji, župnik Župe Svetog Marka u Trnjanima, veličasni Nikola Kaurin, evo donio nam je ove nedjelje radosnu vijest. Hvala vam što ste bili s nama, ostanite dalje uz program Slavonsko-brodska televizija. Mi se vidimo svakako i sljedeće nedjelje u istom terminu. Doviđenja.